Pozdrav malim knjiškim moljcima i dobrodošli u novu epizodu bajkovitog adventskog kalendara. Meda je čuo da smo jučer pričali o medenjacima, pa nas je došao posjetiti u ovoj epizodi. A današnja bajka koja nas očekuje Kraljevna na zrnu graška. Ja se malo osjećam kao kraljevna na zrnu graška kad jedem keksiće u krevetu pa imam hrpu mrvica. Nekoć davno, koliko god stara bila ova priča, ljudi je i dan danas pričaju. Mladi je kraljević putovao ovuda i onuda i posvuda u potrazi za djevojkom kojom će se oženiti. Bio je odlučan u namjeri da nađe onu pravu, a morala je biti prava pravcata kraljevna. Nakon što je proveo na putu mnogo mjeseci, vratio se kući sam i razočaran jer je sve bilo uzalud. Premda je kraljević upoznao mnoštvo kraljevni, nijedna mu se nije svidjela. Svako je nešto nedostajalo. Neke nisu bile dovoljno lijepe, no u većini slučajeva nije se moglo odrediti što ne valja s njima. Djevojka jednostavno nije bila prava pravcata kraljevna. I tako se kraljević pokunjen vratio u svoje kraljevstvo. Gdje da nađe pravu pravcatu kraljevnu? Kraljevićevi su roditelji već bili stari i spremni prepustiti mu vlast, no nisu mu htjeli dati da vlada ako uza se nema suprugu, pravu pravcatu kraljevnu. Jedne kišne večeri, dok je pljuštalo kao iz kabla, dok su munje sjevale i gromovi grmjeli, puhao olujni vjetar, a vatra s ognjišta nije mogla ugrijati ni tijelo ni dušu, netko je pokucao na vrata palače. Stari je kralj izašao i pred sobom zatekao djevojku. A kakav je samo otužan prizor ta djevojka bila. Od glave do pete bila je mokra kao miš, a voda je se cijedila iz kose i niz nos. Premda je bila mokra do kože i tresla se od hladnoće, ponosno izjavila: ja sam kraljevna. Pozvali se unutra da se ugrije uz vatru. Dali su joj suhu odjeću i nešto za jelo. Stara je kraljica sumnjičavo proučavala djevojku i mislila: da vidimo govori li istinu. Kraljica je otišla u gostinsku sobu. Dok je namještala postelju, na drvenoj podnicu spustila zrno graška. Zatim je na zrno graška složila 10 madraca i 10 perina. Već se posve smračili i zaželjeli su djevojci laku noć. Madraci i perine bili su naslagani tako visoko da se djevojka u krevet morala uzverati ljestvama. Za doručkom je stara kraljica izgarala od znatiželje. I kako je naša gošća spavala, upitala je. Ne bih htjela zvučati nezahvalno, odgovori kraljevna, ali da budem iskrena, provela sam vrlo nemirnu noć. Zapravo sam jedva oka sklopila. U krevetu mi je bilo nešto veoma tvrdo. Ne znam što, tijelo mi je prekriveno čvorugama i modricama. Kakva grozna noć. Kako se samo djevojka iznenadila kad je vidjela da kraljica uživa u tome što čuje. Jer kraljica je sada znala da su napokon pronašli pravu pravcatu kraljevnu. Tko bi osim prave pravcate kraljevne bio tako osjetljiv da kroz sve one madrace i perine osjeti jedno jedino zrno graška? Djevojka je ostala u palači i začas se zbližila s kraljevićem. Nije prošlo mnogo vremena i održano je raskošno vjenčanje na kojem su uzvanici bili kraljevi, kraljice, grofovi i grofice izbliza i izdaleka. Kraljević je napokon pronašao svoju kraljevnu i mogao je početi vladati kraljevstvom tako da njegovi stari roditelji mogu u zasluženu mirovinu. Kako li je kraljević samo bio sretan što je pronašao djevojku koju voli, premda je zapravo ona pronašla njega. A zrno graška, koje je ležalo pod svim onim madracima i perinama, stavljeno je u vitrinu i dan danas je izloženo ondje. Ako nam ne vjerujete, pođite i uvjerite se sami, jer ipak je ovo istinita priča. Javite mi ako netko od vas zna gdje je izloženo to zrno graška, ja bi ga jako voljela vidjeti. A mi se vidimo sutra u novoj epizodi.